U gradskoj upravi grada Ivanić Grada predstavljen je projekt dogradnje dječjeg vrtića u Graberu Ivaničkom. Projektom je predviđena dogradnja zgrade dječjeg vrtića kapaciteta 3 vrtičke jedinice, od toga 2 jasličke i 1 vrtička skupina, ukupno 38 mjesta. Cijela investicija je nešto malo više od 1,5 milijuna eura i očekujemo evo da će se u što bržem vremenskom roku objekti zgraditi, da će već početkom iduće godine najkasnije naši mališani ući u taj novi objekt. Uz to, evo, u tijeku je i natječaj za izgradnju novog vrtića sa 10 odgojnih skupina. Nadam se da ćemo i kroz par mjeseci imati izvođača i za te radove i taj jedan i drugi projekt će dugoročno riješiti u potpunosti smještaj djece u vrtićima, odnosno mogu reći da i već sada mi nemamo značajnijih problema, gotovo sva djeca su upisana u vrtiću, a sa ova dva projekta ćemo dugoročno riješiti kompletnu problematiku upisa dječje u dječje vrtiće u Ivanić gradu i sva djeca će biti upisana. Evo, drago mi je da smo došli do toga kroz javnu nabavu. Želim izvođačima uspješan rad i radove, nadzoru također da objekt bude kvalitetan, a mi u gradskoj upravi ćemo se svakako evo pobrinuti da isplate financijske, pošto su sredstva osigurana, budu također na vrijeme i u dobroj volji da riješimo ovaj važan projekt za grad. Nova zgrada dječjeg vrtića biti će povezana sa postojećom starom zgradom zajedničkim vjetrobranom, koji je ujedno i glavni ulaz u vrtić.